Bek Vokali vam donose video vijesti. Pozdrav, ja sam Antonija i ovo su video vijesti. Stipendija Grada Zagreba za učenike i studente s invaliditetom. Grad Zagreb i ove godine nastavio s dodjelom stipendija za učenike i studente s invaliditetom, a broj prijava i dodijeljenih stipendija dosegnuo je dosad najvišu razinu. Na temelju provedenih natječajskih postupaka dodijeljeno je 137 stipendija, 80 učenicima i 57 studentima. Među 80 učenika bilo je i 5 bekovaca. Za učenike centra Vinko Bek stipendija Grada Zagreba nije samo financijska podrška, već i priznanje njihovom trudu i zalaganju u savladanju svakodnevnih izazova, te poticaj za nastavak obrazovanja i osobni razvoj. Učenici našeg centra 30.4.2025. godine su primili stipendije Grada Zagreba. Stipendije je učenicima dodijelila zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec. Posebno mjesto na dodjeli imala je naša Maja Šutalo, koja je održala govor na svečanoj dodjeli. Maja je naglasila kako joj je ovo iznimno važan program za osobe s invaliditetom i zahvalila se svima koji su joj bili potpora.